Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ja sam Nina Kljenak, a vi gledate Dnevnik N1 televizije. I dalje je glavno pitanje tko će i kako do većine. Sedmi je dan nakon izbora, MOST se raskolio, ljevica se i dalje nada sastavljanju saborske većine, a Domovinski pokret danas je razgovarao s HDZ-om. Idući sastanak će biti krajem ovoga tjedna, najkasnije u ponedjeljak, i idemo prema konačnom rješenju. Ostanite s nama, u Dnevniku donosimo i ovo. Nesuglasci se u kampanji ako se pita Mariju Selak Raspudić, šteta za MOST ako se pita Božu Petrova. Bračni par Raspudić razišao se sa strankom. Počela kampanja za izbore za Europski parlament. Za 12 mjesta natjecat će se 25 lista zainteresiranih za europsku političku karijeru, manje je nego na izborima 2019. Izvješće o stanju ljudskih prava za 2023. godinu. Hrvatska i dalje nasilno vraća migrante i ograničava pobačaj, Romi i Srbi diskriminirani. Kongres SAD-a odobrio pomoć Ukrajini nakon mjeseci odgode. Sedam je dana prošlo od izbora, nema još vlade, razgovara se, ljevica se i dalje nada sastavljanju saborske većine. Domovinski pokret je i danas razgovarao s HDZ-om. Iz HDZ-a poručuju da se čini da su blizu konačnom rješenju. Ne u stranačkim prostorijama, kako bi bilo uobičajeno, nego u Banskim dvorima. Andrej Plenković i njegov najbliži krug dočekali su jutros čelnike Domovinskog pokreta. Nakon nekoliko sati, jedan od pregovarača činio se zadovoljan. Razgovori tijeku kako smo i planirali, afirmativno, konstruktivno. Već idući sastanak će biti krajem ovoga tjedna, najkasnije u ponedjeljak, i idemo prema konačnom rješenju, slaganju kako konstituiranja Hrvatskog sabora, tako i Vlade Republike Hrvatske. Ima li rješenje i za SDSS, koji je, čini se, glavna točka prijepora između dviju strana? S dosadašnjim partnerom HDZ-a, Domovinski pokret izričito ne želi u vladu. Sve je u fazi razgovora, dogovora i konstruktivnih pregovora, i sve ćete na vrijeme saznati. Razgovarat će se i pregovarati, ali od svog stajališta o SDSS-u ne odustaju, poručuje Domovinski pokret u objavi uz fotografiju svog pregovaračkog tima. Svi razgovori prošli su u vrlo konstruktivnom tonu. Razmijenili smo stajališta i poglede o različitim temama, razmotrili moguće poteze i rješenja, a svi s kojima smo pregovarali predočili su nam i broj zastupnika koji ih podupiru za sastavljanje vlade. A Mislav Kolakušić, koji je na izbore izašao s Domovinskim pokretom pa im odmah nakon okrenuo leđa, danas po bivšim partnerima oštro. Plenković do krajnjih granica ponižava Domovinski pokret i meni nije jasno zašto iste sekunde nisu mu rekli doviđenja, idemo na nove izbore. Nije isto ako vi govorite sve protiv HDZ-a ili SDP-a i onda nakon izbora koalirate. To je apsolutno nemoralno, to je prevara birača, to je izdaja birača, to je užas. Nije gotovo, poručuju SDP i partneri koji su danas skupili glave i odlučivali što i kako dalje. Ne odustaju od ideje formiranja sabora u kojem bi većinu imala oporbena antikorupcijska koalicija. Sad je vrijeme da se svjetonazori stave sa strane, kažu. Na stol stavljamo ili si s HDZ-om ili si kontra HDZ-a. Stvar vrlo jednostavno. One koji žele HDZ treći put dovesti na vlast, bujrum, nek mu je sa srećom. HDZ je svaki put svoje koalicijske partnere, one koji je doveo u to priču poješće i ovaj put. Nakon što bi formirali novi saziv sabora, imaju tri cilja. Ukidanje takozvanog Lex AP-a, promjena izbornog zakona i smjena Ivana Turudića. Pozivaju sve koji dijele njihovo mišljenje da im se pridruže bez ultimatuma. Za sad imaju podršku 57 zastupnika, čekaju odgovor MOST-a, a ne isključuju ni DP. Ako je Domovinsku pokretu stalo da HDZ treći put ne dođe na vlast, ne nastavi to do sad radio, onda će se pridružiti toj ideji da se sve odluke prenesu u sabor i da sabor zaista postane tijelo koje odlučuje. Iskusni SDP-ovac koji svoju karijeru gradi u Europskom parlamentu ne dijeli optimizam svoje stranke. HDZ kao relativni pobjednik izbora ima, da se izrazim pomalo cinično, ima pravo prvo otkupa i on očito ima i najviše argumenata kad razgovara s potencijalnim partnerima, a Rijeke Pravde nisu u takvoj poziciji. Čini mi se da ne treba biti preoptimističan. Rijeke Pravde pregovore nastavljaju bez Zorana Milanovića, a Picula, koji priznaje da s njim nikad nije bio u najboljim odnosima, poručuje. Ako ne dođe do promjena u Banskim dvorima, mora doći do promjena na Pantovčaku.
Gledanje partikularnih interesa, a ne šire slike, u ovom trenutku bilo bi loše, smatra Sandra Benčić. Uvijek ispadne da kad tako kažu da onda nema 76 ruku, je neka vrsta izvlačenja od preuzimanja odgovornosti da se sada napravi ono što se u ovom trenutku maksimalno napraviti može, a da se spriječi dolazak HDZ-a na vlast. U ovoj fazi pregovora koji su tek započeli, upitnika je puno, ali svaki mandat u postizbornoj slagalici je važan. Svjesni su toga i HDZ i SDP koji nastavljaju svoj put do moguće većine. Jelena Bokun, N1 Zagreb. Razgovara se i pregovara. Danas druga runda razgovora između HDZ-a i Domovinskog pokreta Rijeke Pravde. Oformili su svoj pregovarački tim. Mi odlazimo uživo do Tine Kosor-Giljević. Tine, izgleda da su Domovinski pokret i HDZ blizu dogovora, dok je s druge strane lijeva strana i plan da se konstituira Sabor. Pa da, tako je, kao što smo i čuli, Domovinski pokret i HDZ pregovarali su danas ovdje u Banskim dvorima i naravno, kao što smo i vidjeli, mnogi novinari su danas i pitali, kad je ministar Anušić izašao dati izjavu za medije, pitali su ga zašto se ti pregovori vrše u Banskim dvorima s obzirom da je to zgrada vlade, ne bi li bilo primjerenije da se ti razgovori vrše u stranačkim prostorijama, međutim on je odgovorio da se tu vrše sve političke konzultacije, da to nije samo zgrada vlade i da nema tu ništa sporno. No evo primjerice, zanimljivo je da ljudi iz Domovinskog pokreta nisu davali izjave nakon tih pregovora, već su se tek oglasili na Facebooku. Čak i kad su ulazili danas u zgradu vlade, učinili su to na način da ih se ipak ne snima, ne primijeti i kažem, nakon toga su se tek oglasili na Facebooku i nisu rekli ništa konkretno o svojim razgovorima. Dapače, u toj objavi na Facebooku rekli su da su obavili taj prvi krug pregovora sa svim strankama, jel, ne samo sa HDZ-om. Sam Ivan Anušić, kad je izašao pred medije, nije također odavao puno detalja, ali je rekao da su blizu nekakvom konačnom dogovoru i prema njegovim riječima on je dao naslutiti da su razgovori bili dobri i da bi se uskoro mogli dogovoriti sa Domovinskim pokretom da se formira ta većina, odnosno da se formira nova vlada. On je najavio da će se razgovori nastaviti krajem tjedna, najkasnije u ponedjeljak. Naravno, u isto vrijeme dok su se ovdje u Banskim dvorima vodili razgovori za sastavljanje nove vlade, na Iblerovom trgu su se našli lideri stranaka koji su u koaliciji Rijeke Pravde. Oni su naime danas oformili svoj pregovarački tim kako bi išli u svom smjeru. Znači, više ne spominju mogućnost da oni sastave neku svoju novu vladu. Ne spominje se više, naravno, već smo to i vidjeli ovih dana, ni sam Zoran Milanović kao mandatar za sastavljanje nove vlade, već se ide u tom smjeru da se postigne većina u Saboru, ali na način da ta većina neće formirati novu vladu, jer su svjesni jednostavno tih svjetonazorskih problema, svih opcija koje su se zalagale za micanje HDZ-a i za stvari poput primjerice protiv Lex AP-a ili pak protiv Ivana Turudića. I oni smatraju da iako su jako udaljeni kad je riječ o svjetonazoru, stranke i ljevice i naravno i centra, ali i na desnici poput DP-a i Mosta, svjesni su naravno svjetonazorskih problema i da ne mogu sastaviti neku vladu koju bi svi podržavali, ali sada podsjećaju sve te stranke da su se i prije izbora i u samoj političkoj kampanji zalagali za to da se jednostavno skine HDZ sa vlasti, da se ide oštro protiv političke korupcije i sada pozivaju sve te stranke da zajedno formiraju jednu većinu u Saboru i da taj Sabor isključivo djeluje na način da ima određene ciljeve poput primjerice ukidanja Lexa AP-a, također i micanja samog Ivana Turudića sa mjesta glavnog državnog odvjetnika, kao i primjerice mijenjanje izbornog zakona, jer smatraju da ovako kako su prekrojene izborne jedinice da one pogoduju
putuju prije svega pobjedi HDZ-a. U svakom slučaju to je nešto što oni smatraju, barem tako tvrde, da se još može postići. Kažu oni da bi jednostavno za sada u ovoj prvoj fazi trebalo ostaviti po strani te svjetonazorske razlike. Kažem, s druge strane se ovdje razgovaralo već o konkretnoj vladi. Inače, rekli smo, nije bilo nekakvih službenih previše informacija o tome šta se možda šta su dogovorili, šta je Domovinski pokret tražio, ali su se pojavili naravno neke neslužbene informacije, neki će to nazvati i tračevima. U svakom slučaju pojavile su se priče da Domovinski pokret u principu traži 4 ministarstva, poljoprivredu, Ministarstvo poljoprivrede, Ministarstvo demografije koje bi se naravno očito ponovno osnovalo, također Ministarstvo kulture koje bi navodno čak trebao ponovno preuzeti Hasanbegović, ali također i Ministarstvo okoliša na koje bi čelo opet došao Dobrović. Naravno, sve su to bile priče koje su ipak bile i objavljene u medijima, kažem, neslužbene informacije koje je tijekom dana demantirao glasnogovornik vlade Marko Milić, koji je rekao da nije bilo danas dogovora, ni razgovora, ni o kakvim ministarstvima, da niti su oni to tražili, niti su o tome razgovarali. U svakom slučaju, dok su trajali ovi pregovori, jedna politička stranka praktički ima ozbiljnih problema, s obzirom da kad pričamo naravno o Mostu, još jučer je izašla ta priča da iz Mosta izlazi bračni par Raspudić, to je Nino Raspudić i Marija Selak Raspudić. Jučer se pojavila priča da izlaze zbog liste za Europski parlament, međutim danas je Marija Selak Raspudić to demantirala, rekla je da razlog nije sastavljanje te liste, već činjenica da se Marin Miletić ogradio od nje još u političkoj kampanji. Detalje pogledajmo u prilogu. Most se urušava u zadnji trenutak prije predaje lista za Europski parlament. Marija Selak Raspudić ne može otrpjeti da na listi koju je ona trebala nositi bude i Marin Miletić. Ona i njen suprug definitivno raskidaju brak s Mostom. Ne bi bilo vjerodostojno da nosim listu, zajedničku listu, sa kolegom koji se od mene javno ogradio. Ne znam zašto to zvuči toliko neobično. Pa to bi trebalo biti normalno ukoliko želite biti vjerodostojni. Potres zapravo počinje još u kampanji za Hrvatski parlament. Lavinu izaziva jedna jedina riječ u odgovoru koje je Selak 12. travnja, 5 dana prije izbora, izgovorila na sučeljavanju na N1. Smatrate li, krećem s vama, da je pobačaj temeljno pravo i odluka žene? Da. Odmah slijedi napad, ali ne iz suparničke stranke, nego iz samog Mosta. Bratoubilački rat. Vjeroučitelj iz Rijeke ne može otrpjeti nešto liberalniji stav o pobačaju svoje stranačke kolegice, koji inače zasigurno nestane u da ili ne. Ona nije član stranke, niti ima ikakvu stranačku funkciju, a narod će preferencijalnim glasovima pokazati što misli o svakom od nas. Reakcija Miletića. Selak odbacuje da odlazi zbog najave te bitke preferencijalnim glasovima. Činjenica da se Marin Miletić nalazi na nekom mjestu na listi, pa i zadnjem, nije razlog ili nekakvo natjecanje zbog kojeg ja tu listu ne nosim. I ne bih voljela da se priča tu svede na Marina Miletića. Znači i drugi su zamjerili. Znači, to govorim oko ovoga. A što se toga tiče što oni meni jesu ili nisu zamjerili, to morate njih pitati. Očito je očekivala podršku koja je izostala. Zamjerao ili ne, Božo Petrov je htio da svi budu na listi za Europski parlament. Je li ona uvjetovala, ona ili gospodin Miletić? Što se tiče izbora, ponuđen je bio izbor da budu svi. Što je ona rekla? Pa evo, ona je zaključila, kao što možete vidjeti, da je to njoj bilo neprihvatljivo. Je li vam uvjetovala u tom trenutku? Zbog stvari, nemojte postavljati na takav način stvari. Ja sam birao Most i birao sam apsolutno sve. I nadao sam se i želio da to svi mogu prihvatiti. Ono što u tom Sofijinom izboru ni jednom ni drugom nije ništa uvjetova. Miletić kaže pogriješio što je javno reagirao, no ni današnjom reakcijom na mrežama Miletić ne pokazuje da mu je žao. Nikome dobri Bog ne daje niti jednog grama tereta da nosi više nego li može nositi. A oni koji se pouzdaju u njega, slomiti se ne mogu. Ta ne ovisi naš pad, naše lomljenje o ljudima, jer ili stoji ili pada, stvar je gospodina, govori riječ Božja u Bibliji.
uvjeren sam, bit će dobro. U prevodu, Selak je popustila pod za nju prevelikim teretom. Ostaje misteriozno. Zašto je sve moralo eksplodirati zadnji dan prije predaje lista za europske izbore uz nevjerojatnu političku štetu za stranku? Promatrači nagađaju da ovo nije kraj osipanja. Bio bi komentar i korektan, a pomalo ciničan, bilo je dobro dok je trajalo. Naprosto je bio niz pritisaka, nešto što se nije tako dugo moglo izdržati. Sad se pokazuje koliko je važno to što je eliminiran iz čitave pripovijesti Zoran Milanović, jer to su sve ljude koje Zoran Milanović može pokupiti sa sebe. SDP ne tako sigurno. Percepcija snage Mosta do sada je bila u čvrstoj povezanosti malog broja zastupnika, čiji gard je teško razbiti i koji uvijek nastupaju zajedno, svi za jednog, jedan za sve. Bračni par Raspudić od danas ne djeluje više unutar Mosta, no to još uvijek ne znači da se u saborskim klupama neće zateći na istoj strani. Ivan Hrstić, N1, Zagreb. Eto, vidjeli smo, neki se razilaze, neki se pokušavaju postići dogovore i sporazume. U svakom slučaju, stranke su ovih dana dosta u pregovorima, razgovorima, tako da svakako će biti uzbudljivo i ostalih dana vidjet ćemo ko će uspjeti prvi postići nekakav sporazum. Hvala ti, Tina. Bila je Tina Kosor-Giljević. A do sinoć u ponoć Državno izborno povjerenstvo zaprimalo je kandidacijske liste za izbore za Europski parlament koji će se održati u nedjelju 9. lipnja. Zainteresiranih za europsku političku karijeru manje nego na izborima 2019. godine. Hrvatska u Europskom parlamentu ima 12 zastupnika. DIP je zaprimio 25 kandidacijskih lista. Od toga su dvije liste neovisne grupe birača, a preostalih 23 liste su političkih stranaka i koalicija. To je 8 manje nego na izborima prije 5 godina. Svaka lista može na promidžbu potrošiti najviše 530.000 eura, a kampanja će trajati 44 dana, do 7. lipnja u ponoć. Listu HDZ-a predvodi premijer i šef stranke Andrej Plenković. Imamo 5 žena na ovoj listi, 7 muškaraca i vjerujem da će lista biti pobjednička kao što su bile sve naše liste do sada. Biljana, Fred. Nakon toga ide Fred. Na listi SDP-a prva je aktualna eurozastupnica Biljana Borzan, dok će Tonino Picula pokušati osvojiti mandat preferencijskim glasovima s posljednjeg 12. mjesta. Teško bi bilo imati onako, da tako kažem, za SDP laganu situaciju kao prošli puta, jer ona lista HDZ-a je zaista bila jedan neuspješan eksperiment. S Mostove liste svojom voljom otpala je Marija Selak Raspudić, a uskočio je umirovljeni general Željko Glasnović. Most zajedno sa Hrvatskim suverenistima i sa HSP-om čini konzistentan blok od centra na desno i jedinu pravu alternativu s desne strane. Listu Domovinskog pokreta predvodi Ivan Penava, a drugi je Steven Bartulica. Za demokršćansku Europu, onu Europu svojih korijena, onu pitomu, kulturnu, uključivu Europu, sigurnu Europu. S DP-om se razišao eurozastupnik Mislav Kolakušić, koji će se za novi mandat boriti kao nositelj liste stranke Pravo i pravda. Kaže da ne može surađivati s onima koji pregovaraju s HDZ-om. Oni koji namjeravaju ići sa HDZ-om, znači, ne mogu i nisu naši partneri. Jednostavno, pričali su jedno prije izbora, sad pričaju drugo. Više se ničeg oni ne sjećaju, nisu oni to tako mislili. To je nama neprihvatljivo. Možemo želi osvojiti svoj prvi mandat u Europskom parlamentu, a listu predvodi Gordan Bosanac. Vjerujemo, a zapravo od nacionalnih parlamentarnih izbora smo i poprilično sigurni da na ovim izborima možemo postaje i europarlamentarna stranka. U Europski parlament želi i donedavna saborska zastupnica Radničke fronte Peović. Svi koji ste mislili da je glas za Radničku frontu bio bačen glas, bacili ste svoj glas, dali ste ga onima koji koaliraju sa rigidnom desnicom i fašistima. Nemojte to ponoviti. Jedno od iznenađenja je i široka koalicija 12 stranaka koju predvodi europski zastupnik IDS-a Walter Flego, a u kojoj su i vladajuće i oporbene liberalne stranke te SDSS. 12 stranaka kao 12 zvjezdica na zastavi Europske unije, 12 stranaka koje zaista drže do vrijednosti Europske unije, drže do vladavine prava.
prava, drže do gospodarstva, drže do prava drugih i drugačijih, pogotovo nacionalnih manjina. Tvrde neki da se to ne može, ja vam tvrdim da se to može. Influencerica Nina Skočak predvodi listu koja je sastavljena isključivo od mladih ljudi, odnosno pripadnika generacije Z. Pričali smo sa stotine mladih ljudi i svi dijeli istu stvar, a to je da podržavaju, da nas podržavaju i da nas žele vidjeti više mladih u politici i da su svi generalno nezadovoljni trenutnim političkim strukturama. Inače, za 12 hrvatskih zastupnika u Europskom parlamentu mogu glasati i državljani drugih članica Unije ako se prijave za glasanje u Hrvatskoj, a jednako tako mogu biti i kandidati. Ilija Jandrić, N1 Zagreb. Kao što smo rekli, 7. je dan nakon izbora i dalje se ne zna tko će oformiti većinu. Vidjeli smo da je Domovinski pokret odradio prve razgovore s SDP-om i Mostom te HDZ-om. Ljevica se i dalje nada sastavljanju saborske većine kako bi kontrolirali HDZ-ovu tehničku vladu. Što u životu bez izvršne vlasti misle građani, a što poduzetnici i sindikalisti? Tjedan dana od izbora, 76 ruku i vladu i dalje nemamo. Pregovara se na sve strane, a SDP želi da se konstituira Sabor kako bi kontrolirao HDZ-ovu tehničku vladu. Razgovori mogu i potrajati, a dio građana u tome ne vidi nikakav problem. Normalno da može. Kako je to vlast? Bolje da je nemamo, a kako je nikakva. Može, kako ne. Pa ima u vladi, ima ljudi, operativci koji su profesionalci u državi i oni vode. Znači, nema problema po tom pitanju. Pa već je toga bilo da je tehnička vlada obnašala te funkcije. Tako je bilo 2016. s nestranačkim Tihomirom Oreškovićem. Orešković je Andreju Plenkoviću u nasljeđe ostavio gospodarstvo koje se počelo oporavljati. Manji broj nezaposlenih, manji javni dug i rast ekonomskih pokazatelja. Ali ima i onih koji smatraju da se izvršnu vlast ne može zamijeniti. Pa ne može. Ja mislim da će ipak Plenković, on je jako pametan čovjek, on će složiti brzo našu vladu koja je 8 godina vladala i vidite koliko ipak rezultata ima. Pa ne bi puno toga funkcioniralo, pa to ne bi bilo dobro. Pa ipak zastupnici mogu teoretski predlagati zakone i izglasavati ih. Mislite li da je to prekomplicirano? Ali obično to vlada predloži, a nema vlade. Teško da bi zastupnici sami to mogli organizirati. No na zapadu ovo nije ništa novo. Sjeverna Irska bez vlade je već 2 godine. Do raspada je došlo zbog neslaganja oko trgovinskih pravila nakon Brexita. U Nizozemskoj je dugi proces formiranja vlade uobičajen. Rekord su pregovori od 299 dana 2021. godine. Belgija je svjetska rekorderka. Zbog iznimno kompleksne strukture ove federacije, Belgija drži rekord s čak 650 dana s tehničkom vladom. Stranke još nisu znale tko će imati većinu, a tko će biti opozicija. Stranke su bile vrlo oprezne oko određenih problema. Nisu htjeli narušiti inicijative drugih političkih stranaka. Znate, kada pregovarate, a još ne znate s kim ćete biti u većini i vladi, jako ste oprezni da neku stranu ne povrijedite, jer neka od tih stranki bi mogla postati vaš koalicijski partner. Nezavisni hrvatski sindikati se ipak nadaju što bržem formiranju izvršne vlasti u Hrvatskoj. Sever upozorava da je niz zakona na čeka. Među najhitnijima za funkcioniranje društva su izmjene zakona o strancima. Očekivali smo da on ide u prvo čitanje već i prije raspuštanja Sabora. To se nije dogodilo. Tu je cijeli niz mehanizama koje smo dogovorili zajednički, i poslodavci, sindikati i javne vlasti, što bi trebalo što prije zapravo stupiti na snagu, olakšati i turističkom sektoru njegovo funkcioniranje, građevinskom sektoru njegovo funkcioniranje. S druge strane, poduzetnici smatraju da se, kada nema vlade, administracija bavi onim čime bi se trebala baviti, a to je administriranje. Ne komplicirati nama svima život, raditi inspekcije, izmišljati neke nove namete, neke nove propise, pa da moraš ispunjavati neke nove formulare, nego jednostavno pustite na miru da radiš svoj posao i u principu u takvim situacijama gospodarstvo dobro funkcionira. U demokraciji takozvane tehničke vlade normalna su pojava u prijelazu vlasti, a normalno je i da isto traje mjesecima. Teja Mihanović, N1 Zagreb.
Hrvatska još uvijek pribjegava nasilnom vraćanju izbjeglica i migranata. Pristup pobačaju ostaje ograničen. Romi i Srbi i dalje su diskriminirani, ali je vlada poduzela korake u borbi protiv strateških tužbi, protiv javnog sudjelovanja novinara i postrožila mjere za suzbijanje obiteljskog nasilja. Piše Amnesty International u svom godišnjem izvješću o stanju ljudskih prava za 2023. Humanitarne udruge dokumentirali su nastavak nasilnog vraćanja migranata i izbjeglica, uključujući nezakonita kolektivna protjerivanja, fizičko nasilje te policijsko ponižavanje i krađu. Međunarodna nevladina organizacija za ljudska prava svake godine objavljuje izvještaj o stanju ljudskih prava u svijetu i u pojedinačnim državama. Policija jučer pronašla mrtvo tijelo 47-godišnjeg državljanina Ukrajine. Policija je objavila kako su policijski službenici u suradnji sa Županijskim državnim odvjetništvom Slavonski Brod proveli očevid, te su sinoć u policijsku postaju priveli još 3 osobe nad kojima se provodi kriminalističko istraživanje. Županijsko državno odvjetništvo je naložilo provođenje obdukcije tijekom današnjeg dana kojim će se utvrditi točan uzrok smrti. Kriminalističko istraživanje je u tijeku. Američki državni tajnik Antony Blinken stiže u Šangaj u trenutku kada su američko-kineske veze na stabilnim temeljima, ali s nizom neriješenih pitanja koja prijete stabilnosti odnosa globalnih rivala. Blinken će se sastati s poslovnim ljudima prije nego što ode u Peking na razgovore s ministrom vanjskih poslova te na vjerojatni sastanak s kineskim predsjednikom. Očekuje se da će Blinken pokrenuti pitanja ljudskih prava, uključujući kinesko postupanje s muslimanima u zapadnoj regiji. Opsežni paket inozemne pomoći, iako je prošao Kongres SAD-a kasno nakon višemjesečne odgode otvarajući put za milijarde dolara novog financiranja Ukrajine u trenutku napretka ruskih invazijskih snaga i nedostatka vojnih zaliha Kijeva, Senat je sa 79-18 odobrio 4 zakona koje je zastupnički dom usvojio u subotu nakon što su republikanski čelnici prošlog tjedna naglo promijenili pravac i dopustili glasanje od 95 milijardi dolara većinom vojne pomoći Ukrajini, Izraelu i Tajvanu. Predsjednik Joe Biden rekao je da će zakon potpisati sutra. This is an inflection point in history. Western democracy perhaps faced its greatest test since the end of the Cold War. The conflicts we see right now in Europe, in the Middle East, and the tensions of the Indo-Pacific will go a long way in shaping the balance of power between democracy and autocracy in the decades to come, and the consequences for America's long-term security will be profound. Mladi su zabrinuti za budućnost planete Zemlje. Tek 1/3 vjeruje da svojim djelovanjem može napraviti pozitivne promjene i spasiti planetu od zagađenja i globalnog zagrijavanja. Rezultati su ovo istraživanja koje donosi Telemach Hrvatska u sklopu društveno odgovornog poslovanja s fokusom na zaštitu okoliša. Istraživanje o stavovima i navikama učenika vezanima uz ekološke teme te razmišljanjima o održivoj budućnosti za Telemach je provela agencija Ipsos. Mi smo prije 2 godine razvili projekt koji se zove Tko to tamo prlja, namijenjen je starim vrtićarcima i mlađim osnovnoškolcima i kroz jednu putujuću predstavu educiramo djecu što mogu učiniti za zajednicu u kojoj žive i zapravo za nekakav širi kontekst okolišni. I zapravo smo se ugodno iznenadili jer djeca zapravo poduzimaju nekakve radnje koje su u njihovoj moći, recikliraju, upcyklaju, poklanjaju neke stvari koje im više ne trebaju, koriste platnene vrećice. A ono što nas je zapravo jako razveselilo je da su otvoreni edukaciji, daljnoj edukaciji u tom smjeru, što zapravo potvrđuje da naš projekt je dobro usmjeren. Najvažnije što smo saznali istraživanjem je da su mladi u toj dobi dosta zabrinuti za budućnost. Znači, tek negdje 1/3 njih vjeruje da još možemo spasiti planetu, kako bi se reklo, odnosno da možemo svojim djelovanjem napraviti neke pozitivne promjene, dok su ostali
ostali dosta zabrinuti. Ono što je pozitivno je da su dosta uključeni u zaštitu okoliša, poduzimaju puno aktivnosti kojima to čine i smatruju se dobro informiranima. Znači oko 2/3 njih ima već dovoljno informacija o samoj tematici. Djeca zapravo sjajno reagiraju na sve teme koje su vezane za neko pitanje ekologije, zaštite okoliša, klimatske promjene i slično, zato što i sami zapravo uočavaju jako velike promjene u svom neposrednom okolišu i zapravo postaju sve svjesni koliko moraju sami djelovati, da zapravo moraju na neki način promijeniti svoje ponašanje ako žele da se neke situacije promijene. United Grupa nastavlja uspješan rast u 2023. godini s rekordnim rezultatima. United Grupa, vodeća telekomunikacijska i medijska tvrtka u jugoistočnoj Europi, ostvarila je rekordne financijske rezultate u prošloj godini. Ostvarila je rast od 7% kako prihoda, tako i EBITDA, dosegnuvši 2791 milijuna eura prihoda, odnosno 988 milijuna eura EBITDA. Uzimajući u obzir prodaju portfelja Tornjeva grupe iz kolovoza 2023. grupa je ostvarila usporedivi organski rast EBITDA u 2023. godini od 10%. Generalno, sve su poslovne jedinice ostvarile snažan organski rast prihoda. Vraćamo se europskim izborima. Naime, nakon što su predane liste za izbore za Europski parlament, kreće i kampanja koja će zanimljivo ipak trajati duže nego što je to bila kampanja za parlamentarne izbore. Mi idemo u Strasbourg gdje je Igor Bobić. Igore, za 12 mjesta natjecat će se 25 lista. Zanimljivo, manje je zainteresiranih nego na izborima 2019. godine. Baš tako, Nina. Tada 2019. bile su 33 liste, 396 kandidata, a sada 300 kandidata. Međutim, ne mora značiti, s obzirom na manji broj podnesenih lista, da je interes za europske teme, za Europsku uniju manji. S obzirom na posljednje istraživanje Eurobarometra, Hrvati su iskazali veliki interes, čak 610 ljudi, 61%, kaže zanima ih što se događa u Europskoj uniji, pa onda u tom kontekstu su rekli i da će njih 57% izići na izbore, što je negdje u prosjeku Europske unije ili čak i nešto više po oba pitanja. Moja gošća je Sunčana Glavak, zastupnica HDZ-a, EPP-a ovdje u Europskom parlamentu. Dobar dan, dobrodošli gospođo Glavak. Dobar dan ili dobar večer. Hvala vam lijepo na pozivu. Evo, posljednje još imate zadatke u ovome sazivu. Glasanje je bilo jedno, pa drugo. Tako je. Još sutra prije podne i to je to. Jeste vi već krenuli u akciju što se kampanje za novi mandat tiče, s obzirom na to da je ona počela prije nekih sat dva? Tako je. Vidjela sam da je Državno izborno povjerenstvo verificiralo zapravo kandidacijske liste i sami ste rekli koliko nešto je manje lista i nešto je manje kandidata nego što je to bilo prije 5 godina. I kampanja će naravno biti sadržajna, bavit ćemo se europskim temama i nadam se da neće zagušiti medijski prostor, pa i prostor ove jako duge kampanje u odnosu na ovu koja je bila relativno kratka, nekim temama koje zapravo nisu u fokusu građana. Dobro, vi idete dakle po još jedan mandat. Ušli ste u parlament nakon što je gospođa Šuica otišla u komisiju. Tada ste bili na 5. mjestu. Tako je. Sad ste na 7. Je li vam to otežava ovaj posao ovoga puta? Pa mislim da broj 7 uvijek pobjeđuje. Dakle, 777 mislim da je broj sasvim ok. Dakle, zadovoljni ste s mjestom koju vam je stranka dodijelila u ovom kontekstu. Neki su pali još niže koji su dosadašnji zastupnici, poput gospodina Sokola, on je 8. Ne gledam nikada to tako. U čitavom nizu izbornih ciklusa sam bila, što lokalnih, što izbora za Hrvatski sabor, dakle i europskih izbora. 12 ljudi iz čitave Hrvatske, iz ogromne zajednice, iz Hrvatske demokratske zajednice, i mislim da svakome tko je na listi mora biti jednostavno čast i mora napraviti sve od sebe da stranka postigne što veći uspjeh. Uvjerena sam da će to biti. Kao što ste rekli, prošli puta smo imali 4 mandata, računali smo na nešto možda malo više, ali uvjerena sam sada i prema svim istraživanjima, ne samo da će Hrvatska demokratska zajednica imati veći broj mandata, nego što je isto tako bitno i ukupno ako gledamo poziciju europskih pučana, da će biti veći broj mandata i za europske pučane, što je dobro za europsku demokraciju i
i što je dobro za obranu demokratskih procesa unutar zemalja članica Europske unije. Je li razlog što kažete ovo da ste možda očekivali zadnji put više, da se premijer uključi ovoga puta pa da bude prvi na listi, to što je se opekao onaj put s onakvom listom pa sad želi to poboljšati? Pa malo ste ovo nespretno možda postavili pitanje, ne bih to tako rekla. Sasvim je razvidno da ako netko ima europske teme u malom prstu, ako netko ima europsko iskustvo i kao zastupnik u Europskom parlamentu, pa i u diplomaciji, osim toga prije tog europskog puta i iskustva, ima premijer Plenković. I naravno da je on apsolutno osoba koja treba nositi listu Hrvatske demokratske zajednice i ne vidim tu ništa sporno i bila sam sretna kada se ona to odlučila. Kaže da je to odstupnice, rezervni plan, govore o plan exitu. Znate što, ja vam to slušam već koliko slušamo. Od kada je postao premijer zapravo, pa još sam bila u vladi, pa onda se pričalo, pa sad će on u Brisel, pa sad će on u Brisel. Oni bi najradije da on ode u Brisel, neće on nigdje. Prvo će sastaviti vladu, jer Hrvatska zaslužuje stabilnu vladu, zaslužuje što prije, jer vidite da je potpuni raspad sistema u socijaldemokratskoj partiji, a da ne kažem da je i taj nered naravno napravio i blefer Pantovčaka, tako da sve ovo što se imputira premijeru, mislim koliko puta čovjek mora reći ostajem ovdje, imat ću treću vladu Hrvatske demokratske zajednice i naravno da je to povijesni uspjeh. I doista čovjeku odajem priznanje, jer vi sami znate da se odrekao svega ovoga što mu imputiraju da on ponovo želi ići negdje u nekakvu fotelju, on je to sve imao. Dobro, što se te treće vlade tiče, ne sumnjate da će sastaviti HDZ, dakle vladu onda s Domovinskim pokretom i još s nekim partnerima, unatoč svojevrsnim razlikama ili bolje rečeno nekim zahtjevima koje Domovinski pokret ima, koji vuku HDZ prilično desno? Pa postavila bih stvari zapravo obrnuto. Mislim da Hrvatska zaslužuje vladu koja ima neku zajedničku crtu i da je to najbitnije. I da je dakle, razgovori su počeli, kao što znate, danas i službeno. To je bio prvi korak, to je dobro u demokratskim procesima da se razgovara, da se ne razgovara o foteljama i preraspodjeli ili raspodjeli funkcija, već da se razgovara o onome na koji način što prije sastaviti hrvatsku vladu i što prije konstituirati ti Hrvatski sabor. Dakle, po meni su to ključna pitanja. Stabilnost, odgovornost i naći zajednički nazivnik kako zastupati volju građana. Osim toga, vladu mora sastaviti pobjednik, a ne gubitnik. Ja ne znam ko se izgubio u ovoj računici. Dakle, nikako da SDP, a imaju dobrih matematičara, da ih sad ne imenujem, da im možda ne radim antireklamu, ali, mislim, ljudi, zbrojite se. Oni računaju na način da kažu da je pobjedio onaj koji skupi 76 u kontekstu ili u smislu sastavljanja vlade. Ma ne pobjedio. Dakle, imamo rezultate izbora, što je vrlo jasno. Hrvatska demokratska zajednica ima 61 mandat, a onaj koji će dobiti, koji mora po Ustavu dobiti pravo za sastavljanje vlade, jest onaj koji donese 76 potpisa, a to će biti Andrej Plenković. Domovinski pokret u vladi, a bez SDSS-a, koji je do sad bio vjerni partner, da tako kažem, HDZ-a. Može li to stvoriti probleme HDZ-u na europskoj pozornici, Europskoj pučkoj stranci, ovdje Europskoj uniji? Pa vidjeli ste da SDSS zapravo ide sa jednom drugom grupacijom u europske izbore, čiju listu nosi kolega Walter Flego. Dakle, ne znam je li ovo pitanje uopće upućeno, trebalo biti upućeno meni. Međutim, ja smatram da tu postoje druge nacionalne manjine, da ne treba apostrofirati samo njih i da su nacionalne manjine dio našeg političkog života i sigurno doprinose i toj raznolikosti. Tako da SDSS ne ide sa Hrvatskom demokratskom zajednicom na europarlamentarne izbore, niti nije na našoj listi. Pitao sam vas to u kontekstu budućih događanja u Europskom parlamentu, s obzirom na ove dvije najveće grupacije, pa i treću onda liberale, koji su u neformalnoj koaliciji cijelo to vrijeme bili, držeći sa strane one koji su krajnje desno ili krajnje lijevo, mislim tu na konzervativce, ovaj klub identiteta. Sad po anketama se čini da će ti klubovi narasti. Znači li to da Pučani onda, evo, po receptu hrvatskom, bi bili spremni razgovarati o budućoj vlasti u Europskoj uniji s onima koji su desnije od desnog centra? Točno ste rekli, međutim, ni jedna isključivost, pa ni lijeva, ni desna, ili krajnja desnica, ili krajnja ljevica ne pridonosi demokratskim procesima ili demokratskom dogovoru, pa tako ni u Europskom parlamentu. A da se u politici razgovarati mora se.
Dakle, zašto idete u politički proces, u izbornu utrku, ako ne želite participirati u nekoj vlasti i preuzeti odgovornost? Trendovi jesu takvi, u pravu ste. Međutim, ja ne vidim ništa loše u tome da i Europska pučka stranka razgovara kao što se u Hrvatskoj razgovara sa strankama koje dijele iste pozicije. Ja nisam vidjela da je ovdje netko tko nastupa ne europski, već što više, nastupa proeuropski. To je u ovom europskom kontekstu bitno i bitne su zajedničke teme Europskoj pučkoj stranci, bitne su mala i srednja poduzeća, bitna je poljoprivreda i naravno ono što stalno propitkujemo i kod nekih drugih zemalja članica Europske unije koji su i bili u Europskoj pučkoj stranci, a to je zapravo vladavina prava, demokracija u širem smislu riječi i europski način života. Vrijednosti koje zastupamo moraju biti podudarne. Dakle, s onima koji isključuju takve vrijednosti sigurno ne treba razgovarati, sa svima ostalima da. Dobro, ali već na tom prvom koraku, da tako kažem, s recimo Domovinskim pokretom, to pada u vodu s obzirom na njihov stav o Istanbulskoj konvenciji, primjerice, ako je premijer rekao da je to neupitno i apsolvirano, pa je onda tu pitanje zaštite granice, gdje oni govore o vojsci, o nekom drugom pristupu koji ima sad HDZ, pa da ne navrajam dalje sada neke mislim stvari. Mislim da o granici više govorio jedan kolega iz Mosta, onim nekim stražama i slično, što je bila potpuna besmislica. Što se tiče ovih ostalih tema, danas je prvi krug razgovora bio. Iz svih izjava koje smo vidjeli, razgovori su bili konstruktivni, bili su uljuđeni, razgovori se nastavljaju. Mislim da je to dobar put. Dakle, da se može nadvladati te razlike, onda računate? Pa kao što sam rekla, u politici mora postojati kompromis. Naravno da se ne odričete svojih nekih pozicija i ono što zagovarate, međutim i Hrvatska demokratska zajednica je usidrena u desnom centru, Hrvatska demokratska zajednica je suverenistička stranka, isto tako sve naše vanjsko-političke ili sve ciljeve koji su zacrtani još bili od doktora Franje Tuđmana ostvarili smo upravo preko Hrvatske demokratske zajednice. Brinemo za živote i za standard građana, želimo legalne i zakonite migracije, želimo i posebnu pozornost smo posvetili demografiji. Dakle, bila sam sa profesorom Jurčevićem tijekom izborne noći, odnosno dočeka rezultata. Dakle, tu se možemo složiti. Demografiju je visoko na agendu stavio premijer Plenković. Po prvi puta Europska komisija u jednom svom sastavu uopće imala povjerenicu za demografiju i demokraciju. Dakle, toliko smo pokazali koliko nam je stalo do toga. Ako želite, vratit ću se 10 godina unatrag, kada sam bila zastupnica u Hrvatskom saboru, kada je Zoran Milanović bio ovaj s Pantovčaka, jeli blefer, predsjednik vlade, i govorila sam u ime kluba mog da je 100.000 ljudi otišlo te godine iz Republike Hrvatske. To je bilo prije nego što je Hrvatska ušla u Europsku uniju. Dakle, pogledajmo kontekst u kojem se to događalo. Da, i to jedni drugima predbacujete poslije. U sljedećim godinama je otišlo još 100, 200, 300 tisuća. Ali gledajte, dakle, rekli smo... Oni kažu odlazili su kad ste vi na vlasti, a vi kažete odlazili su kad su oni, a odlazili ovo su je bilo prije perioda. Nego što je Hrvatska ušla u Europsku uniju. Dakle, kada smo mi ušli u Europsku uniju, vi ste toga svjesni. Dakle, ono što jest, to je Europa bez granica, to je mobilnost, to je ono što mladi žele i što je otvorilo strašno velike perspektive i mladim ljudima. Ali ovo govorimo prije. Ovo su bili zastrašujući podaci. Nema tu predbacivanja, brojke su egzaktne. Naravno da se sa problemom želimo suočiti, da problem rješavamo. Hrvatska je donijela i demografsku strategiju, tako da problem neće se riješiti preko noći. Ali odlazak je odlazak, složit ćete se. Mislim, kao da selio neko 2013. Ja ili 2017. Ista je stvar, više ne živi u Hrvatskoj. Isto kada se odselio ali prije 2013. Dakle, govorimo ovdje, o okolnostima koje su dovele do toga da mladi ljudi odu prije nego što je Hrvatska ušla u Europsku uniju. Problem nije jednostavan, problem treba riješiti. To je problem depopulacije u čitavoj Europskoj uniji. Dakle, da ne govorim u ruralnim sredinama što se događa posebno. Dakle, mi se moramo tome posvetiti svi, ne samo Hrvatska. Nema samo Hrvatska taj problem. Naravno da smo mi fokusirani na svoju zemlju, to je dobro i mislim da je vlada mora nastaviti ovim koracima koje je započela. Imali smo i državnu tajnicu za mlade, za demografiju, tako da
kažem, problem nije jednostavan, nije rješiv sam, a zamjena teza nekih drugih potpuno ne stoji. Vjerujem da će biti prilike da još razgovaramo, duga je kampanja pred nama. Da, hvala, nismo ništa razgovarali o mom radu, hvala vam lijepa. Jesmo. Da, samo željela bih reći da sam recimo uložila 900 amandmana, da sam bila izvjestiteljica u 9 izvješća, da sam govorila na svakoj plenarnoj sjednici najmanje 2 puta i da sam se bavila najviše mladima, ženama i našim poljoprivrednicima i da smo dali svoj doprinos sigurno vidljivosti Hrvatske i da smo radili za Hrvatsku. Dobro, bit će još prilike ovih 44 dana da razgovaramo i o vašem radu i onome što planirate ako biste ostali ovdje u Europskom parlamentu i u novome mandatu. Toliko iz Strasbura za sada. Sjednica ovdje još traje. Završni onaj dan je sutra kada je još predviđeno jedno glasanje točno u podne i onda se razilaze svi iz Strasbura, idu u svoje zemlje članice i naravno u kampanju za europske izbore koji se održavaju 6. do 9. lipnja. Hvala ti Igore, hvala i tvoje gošće. A nakon niza dana s kišom pa i snijegom u dijelu zemlje, čini se da nam stiže nagli porast temperatura. Kad točno, doznajte u pregledu vremena, te je Blažević. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji, već danima traje nestabilnije i svježije vrijeme, mnogo je onih koji priželjkuju ipak malo više sunca. A stabilizacija stiže u danima vikenda, temperature će osjetno porasti lokalno za 10 do 15 stupnjeva od drugog dijela vikenda, no dotad i dalje treba računati na vrlo nestabilne prilike. I dalje smo naime pod utjecajem ciklone, pa i tijekom idućih sati na dolazeće noći još može biti lokalno slabe oborine i to će biti nešto zastupljenije na području zapada. U unutrašnjosti isto tako duž Jadrana gdje još može i zagrmjeti, isto vrijedi za sutrašnji dan. Još dakle lokalno može biti kiše, pljuskova praćeni grmljavinom, uglavnom duž Jadrana, ali na području Gorske Hrvatske još može padati i snijeg. Sve to će pratiti uglavnom slab vjetar, eventualno na istoku umjeren sjeverozapadnjak, na Jadranu većinom zapadnjak i jugozapadnjak pušu, odnosno puhaće i sutra slabim do umjerenim intenzitetom. Sve to skupa odražava se i na temperaturne vrijednosti. Vidimo dosta skromne temperature tijekom nadolazeće noći i jutro, osobito na području Gorske Hrvatske, svega koji stupanj iznad nule. A što se tiče sutrašnjih vrijednosti, uglavnom od 7 do 12 na kontinentu, na Jadranu od 12 do 17. Razmjerno svježe vrijeme nastavlja se do vikenda, jer će trajati i nestabilnije vremenske prilike, povremeno praćene kišom, u gorju i snijegom. U danima vikenda vidimo stiže stabilnije vrijeme, sunčanije, koje će se nastaviti početkom idućeg tjedna, pa će i temperature osjetno porasti ponegdje za 10 do 15 stupnjeva. Slično vrijedi za obalu Jadrana i ovdje počevši od vikenda vidimo ulazimo u jedno stabilnije razdoblje koje će se, čini se, nastaviti barem u prvom dijelu idućeg tjedna. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik. Ja vam želim ugodan nastavak večeri. Doviđenja.